To je vrlo neodgovorna politička pozicija. Ne mislim da je ministar došao ovdje u Zagreb zbog toga, došao jer je planirao ranije. To je slučajnost. Ne nalazim se s ministrima obrane osim Velesila, koji nisu dolazili u Zagreb. A Velika Britanija je izašla iz Europske unije, što je u mojim očima daje puno manji značaj nego što je imala ranije. Dakle, ona je članica NATO-a, ima trenutno ozbiljnu političku krizu u vlastitoj državi, premijer sjedi na nekoj vrsti političke tempirane bombe i sve ovo što radi u velikoj mjeri je, u najvećoj mjeri je motivirano njegovom unutrašnjo-političkom